Zabrana važi za Barsku Peruniku, Trepljasti, Planinski i Rumelijski kantarion, Crnu Čemeriku, Medicinsku pijevicu, Šumsku kornjaču i Poskoka. Dodatno sakupljanje veprine, ježičaste kostrike i omana zabranjeno je na području čitave Vojvodine. Sakupljanje zelenih, malih i velikih žaba pored područja Vojvodine zabranjeno je u Podunavskom, Braničevskom, Borskom i Rasinskom okrugu. Baštenski puž zaštićen je od sakupljanja ove godine za područjima Zapadnobačkog, Sremskog, Mačvanskog i Braničevskog upravnog okruga. Šumski i vinogradarski puževi su pod zabranom sakupljanja u čitavom Banatu i u Zapadnobačkom i Severnobačkom upravnom okrugu.